U spomen na Matiju Katalinića, mladog košarkaša Kastva koji izgubio bitku s teškom bolešću, na igralištu Petra Jurčića u Kastvu održan je košarkaški turnir. Ovo je Matija i želio da ga se sjećamo i hvala treneru Tonki i gradu Kastvu što čuvaju spomenu na Matiju. Sve organizaciji košarkaškog kluba Kastav, čiji je Matija bio član. Sada je već 3 godine da nema našeg Matije. Napravili smo 2 turnira od 4 ekipe, U15 i U13. To su sve ove lokalne iz naše županije jer su mjere takve. Mi do pred praktički 2 tjedna nismo znali hoćemo uopće moći organizirati. Ono najbolje što možemo za Matiju radimo i napravili smo. Snage na terenu odmjerili su mlađi kadeti košarkaških klubova iz Primorsko-goranske županije. Prva kategorija do 13, druga do 15 godina. Drugi put sam na ovom igralištu i da, košarka je moj najdrži sport. Treniram 2 sporta i jako volim košarku. Zabavno je i drago mi je što smo se okupili. Drago mi je zato jer znači, prošla je korona pa ne možemo igrati u dvoranama pa je bolje ovako, znači, ovako vani nego nikako. Pandemija koronavirusa je svima pomrsila planove, pa tako i košarkaškom klubu Kastav. U originalu da nema tih mjera, to je zamišljeno i u suradnji sa školom. Akcija stvori jedno dobro delo, revijalna utakmica Matijinih prijatelja protiv neke seniorske ekipe i jedan turnir sa ekipama iz drugih županija. Ipak i pod ovim su korona uvjetima iz košarkaškog kluba Kastav poručili: Matija Katalinić, zauvijek ćemo te se sjećati.